Dobro večer, dobrodošli, dragi gledatelji. Akademik Željko Reiner, moj večerašnji gost. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Dobrodošli, hvala na vašem vremenu. Preuzeli ste vođenje kluba zastupnika HDZ-a, pa je to povod, kak novinari moraju uvijek imati povod, ali za vas je ne treba pretjerano povod, jer toliko ste dugo u politici na najrazličitim funkcijama da je moguće u bilo kojem vremenu uputiti vam poziv, što sam je napravio dosta davno, ali dogovarali smo se, dogovarali kad će to baš biti nekako neposredno vrijeme. Pa recite, je li vam ta uloga nešto što vam konvenira ili je ovoga to veliki križ pored svih ostalih obaveza? A naravno da je to još jedna dodatna obveza, ali eto, preuzeo sam je, šta da kažem. Kako vam to izgleda sad s ove strane? Dakle, odmah su, naravno, tegobe, odmah su novinari skočili, neki su komentirali ovako, neko onako, vaš prvi istup. Kako se vama činio? Pa ja mislim da sam, evo, ovaj prvi tjedan saborskog zasjedanja odradio, nadam se, prilično dobro. Cijeli klub HDZ-a i naši koalicijski partneri su bili vrlo, vrlo konstruktivni, vrlo aktivni, tako da čini mi se da je bilo vrlo dobro. Da, ne kažu da smo prošli mali ispod zvijezda. Ajmo riješiti pitanje ovih SMS-ova i prepisivanja, dopisivanja. Kakvi gledate na to? Pa ja gledam na to kao na svaku situaciju gdje se provodi određena istraga. Dakle, tu se provodi istraga i to već neko vrijeme. DORH, OLAF, USKOK, svi provode istrage. I s obzirom da živimo u zemlji koja je ipak normalna, to jest da postoji podjela između sudske vlasti, između zakonodavne vlasti i između izvršne vlasti. Izvršna vlast je vlada, zakonodavna vlast je Hrvatski sabor, a sudska vlast naravno je odvjetništvo, sudovi, odvjetnici i sve ostalo. Onda mora postojati i striktna odvojenost između te tri grane vlasti i ona postoji. Stjecajem okolnosti, mi smo svjedoci, a to nismo svjedoci samo sada, recentno. Dakle, nažalost, godinama već, za razliku od mnogih drugih, očito bolje uređenih država, detalji istraga koji su tajni, a istrage su te tajne, ne bi smjeli izlaziti u javnost. Kod nas, međutim, izlaze u javnost. Ne ulazim uopće u to na koji način, tko ih daje u javnost, sa kojom namjerom ih daje u javnost i tako dalje. Ali to nije dobro. To nije dobro jer stvara a priori jedan pritisak na sudbenu vlast. Dakle, kad se određeni komentari pojavljuju po raznim medijima, pa onda i političari daju svoje komentare i tako dalje, to hoćeš nećeš stvara pritisak, ponekad manji, ponekad jako velik, na sudbenu vlast. Ponekad se unapred nekoga osudi, ponekad se unaprijed nekoga oslobodi i tako dalje, što sve nije dobro upravo iz aspekta ovog što sam ja rekao, da bismo trebali imati apsolutno odvojeno ta tri temeljna stupa vlasti u državi. Prema tome, ja ne volim komentirati nikada istrage, pa ni suđenja koja su u tijeku, a ovdje imamo situaciju da nije, koliko ja znam, službeno niti otvorena istraga, odnosno optužnica, oprostite, a kamoli da je donesena presuda. I s moje strane mislim da bi bilo nekorektno komentirati bilo šta, jer to dovodi one koji su u igri u jedan
ili povoljniji ili nepovoljniji položaj, a nijedno ni drugo nije dobro. Zato i postoje odvojeno sudske vlasti da to radi. Vi ste više od desetljeća na različitim, dakle, pozicijama i u različitim ulogama Hrvatske demokratske zajednice i unatoč tome što niste htjeli uopće ulaziti u politiku, zapravo liječnički stožer u Domovinskom ratu je tome kriv ili zaslužan, vi ste, eto, ovoga, po trajanju zapravo toliko dugo vječan da u samom HDZ-u govore o toj vašoj karijeri i toj bliskosti. Kako to, da skratim priču, da ste zapravo čovjek od povjerenja, od Franje Tuđmana, koji vam je dopustio da dva dana odlazite i u bolnicu, a da, naravno, vršite te sve političke funkcije, pa sad do danas, kad ste evo preuzeli, dakle, vođenje kluba zastupnika uz to što ste bili prethodnom, dakle, sazio predsjednik Sabora, sad potpredsjednik i tako dalje. Da ne idemo kroz cijelu karijeru. Pa, moram priznati, dio toga što ste rekli je točan. Ja o politici, naravno, do rata, do srbočetničke agresije na Hrvatsku nisam uopće razmišljao, naravno. Nisam bio nikad član partije, nisam razmišljao o tome. 71. sam bio gimnazijalac. Kad sam postao upisao studij, već je počela određena represija i tako. Posvetio sam se studiju, znanosti kasnije, struci i tako dalje. I onda je došao rat. I ja sam od prvog dana se uključio u obranu Hrvatske, naravno onako kako sam mogao, kao liječnik, dragovoljac. Priključio sam se stožeru, glavnom stožeru saniteta, kasnije tako nazvam u početku glavni štab saniteta, gdje je bio jedan cijeli niz krasnih ljudi, kao i ja, sveučilišnih profesora već tada. Koji nema niti jednu zajedničku sliku. Ali u svakom slučaju, dakle, od Mate Granića do Ivice Kostovića, Andrije Hebranga, da ne nabrajam, krasni ljudi, dobri vrhunski liječnici, domoljubi, koji su shvatili da će rat doći, da je rat tu pred vratima i da će trebati organizirati zdravstvenu službu u obrambenim snagama kojih nije bilo. Imali smo samo policiju i eto, tako sam se ja uključio u obranu, a kasnije onda kroz to sam pobliže upoznao Andriju Hebranga, kojeg sam naravno znao i prije, jer mi je bio asistent na radiologiji za vrijeme mog studija, ali tada smo se pobliže upoznali i onda mi je on ponudio da budem njegov zamjenik. Onda sam ja, eto, to je bila, mislim, 93. godina. Ja sam zapravo izašao već iz one aktivne obrane. Kasnije sam se opet, naravno, uključio za vrijeme Bljeska, Oluje i tako dalje. To je druga priča i prihvatio sam biti njegov zamjenik. Dogovor je bio na godinu dana. Ja sam nekako mislio da je to i moralna obveza da u stvaranju nove države netko ko ima iskustva, ko je radio u inozemstvu, ima poznanstva i tako dalje, može prvo pomoći stvaranju zdravstvene službe, a onda i šire gledano države, i da imamo mogućnost koja se rijetko kad pruža da zapravo iz ničega, stvarajući državu, pokupimo najbolje iskustva različitih država, gdje je ponekad jako teško nakon 200, 300, 400 godina postojanja države mijenjati, ne znam, zakone, ustav i tako dalje. Mi smo imali jedinstvenu priliku da stvaramo nešto novo i eto, uključio sam se u to. Onda je Andrija Hebrang postao ministar obrane, predsjednik Tuđman me
prilično uporno nagovorio da postanem ministar zdravstva. Ja sam to prihvatio sa idejom da to budem do sljedećih izbora i, kao što ste rekli, dozvolio mi je da prihvatio da dva dana u tjednu svejedno budem na klinici sa studentima. A dok sam bio zamjenik ministra, što se s jedne godine produžio na 6 godina, odlazio sam svaki dan u bolnicu. To isto bio takav dogovor sa Andrijom Hebrangom, koji je sam odlazio rijeđe, naravno jer je bio ministar pa nije mogao u bolnicu. Tad se to moglo. Ja mislim da je to bilo dobro, da se to nije smatralo sukobom interesa. I eto, onda, međutim, nije to kontinuirano, baš kao što ste vi rekli, bilo, jer onda sam ja izašao iz nacionalne politike i jedno desetljeće bio izvan nacionalne politike, da bi onda 2011. me pozvali da budem na listi za izbore HDZ-a. Ja sam to opet iz određenih razloga i okolnosti prihvatio. I eto, od tada jesam stvarno u nacionalnoj politici na raznim funkcijama, ali sam istodobno svaki dan i u bolnici. Kažete mi, za ovim iskustvom čovjeka koji je bio predsjednik parlamenta pa sad potpredsjednik, postoji osjećaj da je stala neka deklinacija, degradacija zapravo kvalitete rada sabora, da se iako je prije bilo i neumjesnih opaski, sjećamo se, ona je možda najružnije da je to kokošinjac i tako dalje, ali kroz povijest parlamenta, mislim, bilo je i gorih formulacija koje neke su čak ušlo i recimo i u povijest filozofije politike. Mislim, kad je riječ o parlamentu, dakle, ovoga, da se to samo blebeće i tako dalje, što je čak imalo svoje konsekvence ovoga po parlamente i tako. Ali, hoću kazati, mnogi zamjeraju zapravo ponašanju zastupnika u radu sabora. Recite, je li moguće da se ta kultura ponašanja iole promijeni? Pa, ja bih rekao da sasvim sigurno niko ne može biti zadovoljan, počevši od mene, sa načinom komunikacije u saboru. Mi smo izabrani u sabor od naroda sa ciljem da radimo po svom najboljem uvjerenju najbolje za narod koji nas je izabrao tamo. I da na neki način predstavljamo razne segmente tog naroda i različite svjetonazore, ako hoćete. Na kraju, mi smo parlamentarna demokracija u kojoj ima više stranačje i to je dobro. Međutim, gubi se ono, i to je točno, nažalost, i zato nas narod i loše ocjenjuje, gubi se upravo ona suština nekako nerijetko iz vida, a ta je da bismo mi svi trebali sa različitih aspekata, naravno, jer smo i različitih uvjerenja, različitih svjetonazora i tako dalje, ali svi stremiti, nastojati da napravimo najbolje, da dođemo do najboljih rješenja za građane Hrvatske koji su nas izabrali tamo. Dakle, nisu nas izabrali da se vrijeđamo međusobno, nisu nas izabrali da grube riječi upotrebljavamo, nisu nas izabrali da se ponašamo besprizorno ponekad, da kršimo poslovnik koji smo sami donijeli. Dakle, izabrali su nas zato da radimo za njihov boljitak. Da li mi to uistinu radimo? Evo, postavljam i pitanje svima nama. Znate, sad kad bi krenuli dalje uhodanim putem, onda bi vam postavio listu pitanja koje kolege novinari postavljaju svaki dan. Ali ja kanim, mislim, sasvim drugim putem, pa ću vas ostatak emisije propitivati nešto što se može nekome činiti relevantnim, ali ja mislim da je ovo jedinstvena prilika da porazgovaramo o stvarima
koje u hrvatskoj javnosti, u hrvatskoj povijesti zapravo izgledaju kao nekakav rubni fenomen, a ja mislim da su zapravo izraz stanovitog našeg primitivizma. Uzrokovano svaka takva pojava, naravno, polikauzalna, ona nema jedan uzrok, ali uglavnom je uzrokovana nekim povijesnim zaboravom. Mi zaboravljamo cijeli jedan segment naše povijesti, što nije čudno, u ovim krajima sve počinja bovo svakih par desetljeća. Dođe ova revolucija, dođe onaj prevrat i misli se da se kreće od godine nulte. Pa se tako, recimo, povijest tamo prije 914. ili 918. potpuno briše. Od, recimo, najjednostavnijih stvari, baš sam danas čitao u Barbarigi jedan kompleks, Count K, dakle, utvrda, stoji intaktan, zarastao i tako dalje. Nitko to ne obnavlja, ne mislim samo od nas. Niti je tko ima odnos kao prema baštini, prema tome, naravno, cijela je pula o tim fortifikacijama. Hoću kazati, sve što je bilo prije 914. čak ako je kulturno blago, potpuno je zanemareno. No, vi ste divan primjer toga, jer nakon što ste postali, dakle, vitez reda Svetoga groba Jeruzalemskog, odmah je krenulo vitez Rainer. I to je iskaz zapravo tog primitivizma o kojem govorim, jer ljudi se ovdje vlade ko peškaruše, otprilike onako kao u seljačkoj buni, dakle, kad je ono, kak je Petrica kerem puza, evo gospana grofa. Oprosti, dragi gledatelji, ovo je citat. E pa da, dakle, vidim da se smijete, ali to je ta psiha i to je otprilike level, to je ta razina s koje se, naravno, govori o tome, ne o vama, nego o plemstvu, viteškim redovima i svemu ostalome. Budući da vi imate obiteljsko plemstvo, i to doći ćemo to i to sa dvije strane, budući da ste, eto, ne samo, dakle, vitez reda Svetoga groba, pročitat ću i koji drugih redova, porazgovarat ćemo sada jedan dobar dio emisije o tome da naša javnost ima, mislim, ekskluzivnu priliku saznati uopće što je to. Jer ovdje se to namjerno zaboravlja, iako je svugdje. Zanimljivo, i to nije bez vraga, u zemljama istočne Europe se počinju njegovati takove stvari zapravo i poticati sa, dakle, vrha države. Primjerice Mađarska, što će imati vrlo brzo konsekvencije u našim, dakle, odnosima. Vidjet će se ovoga zbog viteza Rainera i tako dalje i tako dalje. Ali idemo krenuti od toga. Vi niste, dakle, samo sepulkarac, nego ću, dakle, vitez reda Svetoga groba, dakle, postojati crkveni red, postoje dinastijski, odmah kažemo, simplificiramo, dragi gledatelji, recimo Maltiški red i red, evo, Svetog groba Jeruzalemskog, to su crkveni redovi, Maltiški nešto drugačiji, on ima, dakle, ovoga stanoviti, dakle, suverenitet, a ovo je, dakle, potpuno crkveni red i kažemo koja odličaj, kojim redovima vi također dalje pripadate. To je, dakle, španjolsko odličje reda Izabele Katoličke. Ono daje i osobno plemstvo, koliko znam. Dakle, to je neprenosivo, pored ovog obiteljskog. Onda reda Talijanske zvezde u rangu komendatore. Odličje San Marina, koje opet daje, koliko znam, Sveta Agata u redu kavaljere, ili tako, Grand Officiale. Vi ste također dvostruki ovoga, trostruki, zato je već po tome. Čilensko odličje reda Bernardo O'Higgins, je li tako? Korejsko odličje, onda da nabravam, rumunjsko i tako dalje, tako dalje. I posljednje sada ćete dobiti, već je zapravo dobili, samo će vam biti uručeno, najviše japansko odličje koje uopće netko može dobiti ovoga. Mislim da će to biti ovoga na najvišem nivou u Japanu ovih mjeseci. E sad, objasnimo mi, dakle, našim gledateljima, jasno, vi ste dobili mnoga državna odličja, i sad ljudi misle to su odličja, to su one zvijezde koje stavljaju, ali ne shvaćaju da je to de facto vitiški red, da je to u rangu vitiškog reda čak i ta visoka hrvatska odličja. Probajmo objasniti, prije nego što diskutiramo vašu genealogiju, ipak ovaj dio koji se odnosi na plemstvo, što su uopće to odličje, što je red Svetoga groba i kad se takve reakcije pojave, što to sve ljudi ne razumijevaju, budući da je tu riječ o 1000 godina europske povijesti? Pa, evo, kad me pitate što je to red
viteški red Svetoga groba Jeruzalemskoga. On je, naravno, potiče iz srednjeg vijeka, iz vremena križarskih ratova i tako dalje, gdje je, naravno, njegova uloga danas potpuno različita nego što je bila tada. Njegova uloga danas je, to jest, kao što ste rekli, red, crkveni red, jedan od dva reda katoličke crkve. Jedan je suvereni malteški red. Samo ime kaže da je suveren. Dakle, on nije izravno pod svetim ocem papom. On ima određenu slobodu, suverenost, kao da je država. Ima svoje veleposlanike u mnogim državama i tako dalje. Međutim, vezan je uz katoličku crkvu, dok je red vitezova Svetog groba Jeruzalemskoga izravno pod svetim ocem papom i podložan je kanonskim zakonima i svim ostalim. Smisao reda je složen, naravno, on ima duhovnu komponentu, on ima i jednu konkretnu komponentu, da ne ulazimo sad previše u duhovnost. Možda samo da objasnim ovu drugu komponentu, a ta je pomoć kršćanima na Bliskom istoku, gdje su kršćani nerijetko u vrlo teškom položaju. Ima ih sve manje i manje. Gospodarski su u vrlo teškom položaju i jedan od smislova, da tako kažem, reda je održati opstanak kršćana na Bliskom istoku, na području Svete zemlje, u širem smislu gledano, i konkretnim i donacijama svakog od nas i na druge načine pomoći njihov školovanje mladih, ostanak mladih kršćana tamo, da ostanu u svojoj postojbini, da ju ne napuste, bilo zbog ekonomskih razloga, bilo zbog bilo kakvih drugih razloga. I to je ukratko rečeno jedan aspekt djelovanja toga reda. Kao što ste rekli, uistinu, pojam reda, ako prevedemo sa engleskog, vi znate da odličja, vi ste nabrojili neka moja inozemna odličja, ja sam iskreno rečeno na njih jako ponosan, ali još sam ponosniji na ona odličja koja sam dobio od predsjednika Tuđmana za ono što sam napravio tijekom Domovinskog rata. Sva odličja u mnogim zemljama zapravo ćete imati podjelu na engleskom orders, dakle redove, i onda ćete imati decorations, dakle opet odlikovanja, i medals, medalje. Dakle, orders u mnogim zemljama europskim, pogotovo koji vuku tradiciju od više stotina godina, najčešće vuku upravo tradiciju iz nekih, recimo, viteških redova koji su bili ili vezani uz obranu, borbe i tako dalje, ili vezani uz crkvu, ili uz jedno i uz drugo. I to je, zbog toga se to i zovu redovi. Oni danas su sasvim drugačiji, naravno, nego što su bili kad su osnovani najčešće. I njihova svrha je najčešće drugačija. Nerijetko se radi to o naprosto najvišim stupnjevima odličja koja neka zemlja može nekome dati. Kako je vaša veza i kako je tekao vaš put prema redu Svetog groba Jeruzalemskog? Pa, eto, ja sam bio u toj prvoj generaciji koja se pripremala za oviteženje. Negdje otprilike 3 godine smo se za to spremali.
svake subote smo imali ili jednom mjesečno, ovisno o tome, obično subotom smo imali sastanke, duhovni nagovor nekog od svećenika, nakon toga je bila sveta misa, ponekad smo imali i duhovne obnove, ponekad smo imali i duhovne vježbe i tako dalje. I to je bilo to pripravništvo koje svatko mora proći i da bismo na kraju onda imali ceremoniju oviteženja. Eto, tako je nastalo. Neki su vitezovi postali vitezovi u inozemstvu, pa su došli u Hrvatsku jer su bili naši diplomati, radili u inozemstvu i funkcionirali u inozemstvu, pa tamo postali vitezovi. A evo, jedna grupa nas je to odradila u Hrvatskoj. Sad se opet priprema već isto preko 3 godine jedna skupina pripravnika koji će biti tijekom ove godine isto oviteženi, pa će se malo povećati broj vitezova Svetoga groba Jeruzalemskoga u Hrvatskoj. E sad idemo na vaše obiteljsko stablo, zato što kad eto ljudi i dalje će vjerojatno dobro šta se to znači, to su nekakve stare tradicije. A kod nas, kažem, sve što je tradicionalno gubi smisao, što je užasni manjko naše javnosti, razborimo koju o tome otkud su Raineri. Vaša obitelj je iz Austrije i preko Mađarske dolazi u Hrvatsku. Ona je plemstvo stekla, ako se ne varam, u 19. stoljeću. Po jednoj liniji. Da. Ili nešto ranije, uglavnom potvrđeno je nasljedno plemstvo u 19. stoljeću. Da. Vi imate vrlo zanimljivu situaciju, idemo na ovaj prvi dio, dakle ovoga, poslije ćemo doći do jednog slavnog vojskovođa, Uzborojevića, najvećeg vojskovođa, dakle, iz ovih krajeva u Prvom svjetskom ratu. Vi, dakle, imate situaciju, dakle, da dolazite iz Južnog Tirola, onda preko Mađarske ovoga u Veliki Bečkarek, je li tako, Zrenjanin današnji, i onda ovoga se kreće prema Hrvatskoj. No, u svakom slučaju, vi ste imali kao obitelj niz vlastelinstava, mislim, 12 hektara zemlje. 12 tisuća jutara. A, pardon. Dobro, ne znam o tim mjerama točno. U svakom slučaju bili ste jedna od dvije najbogatije obitelji u Požeškoj, je li tako, Kotlini. To je bio moj pradjed. Sve je to dobro, hvala, dobro, sve je to oduzeto. Ali tu je, dakle, ipak jedno plemstvo posrijedi koje je potpuno neovisno o ome. Dakle, nitko ne može kazati, to je ono što se vama ne zna, osim što se ne zna da eto neki redovi, sve kad ne bi bilo tog obiteljskog plemstva, vam daju to personalno, dakle, plemstvo. Vi o tome ne govorite, nikada niste rekli ni riječ, ali ja bih volio da sada kažete, jer to je situacija svih naših obitelji koje su po tradiciji, dakle, plemičke, ali u Hrvatskoj, iako postoji Hrvatski plemički zbor, o tome onako sporadično, na marginama, kad se nekakvim rubrikama, eto ovoga, ne znam šta bi se trebalo napraviti, onda neko da intervju, kao evo moj veliki prijatelj, gospodin Josip Delveljo, maestro, ili tako neki članovi viteškog zbora, no onda to bude tamo pred ljeto da popuni prostor, ali ozbiljno nikada se na te ljude ne računa, iako je recimo Otto von Habsburg dao nevjerovatan obol u borbi za priznanje Hrvatske, iako su, dakle, ljudi koji su eto u toj mreži, u tom networku, kako se popularno danas kaže, itekako radili na tome da te svoje međunarodne starodrevne veze iskoriste, ako već moramo se stalno pozivati na domovinski rat i priznanje Hrvatske. Kako vi gledate na tu obiteljsku tradiciju i dajte recite par riječi o tome otkud Raineri, kako je to išlo, jer je to vrlo, vrlo zanimljiva priča.
Pa dobro, evo da krenemo od kraja. Ja sam jako ponosan što sam imao prilike poznavati Ota von Habsburga, koji je zapravo bio i zastupnik u Europskom parlamentu, i ali i čovjek koji je jako, jako puno pridonio priznanju Hrvatske i tako dalje. On je uistinu bio jedna od ličnosti koje su volile Hrvatsku, da tako kažem, i puno nam pomogle svojedobno. Ali kad me pitate za moje obiteljsko podrijetlo, da, točno je, podrijetlom su Reineri iz Austrije, onda su u 19. stoljeću, zapravo 18. i 19. stoljeću živjeli u Mađarskoj. Moj pradjed je rođen u Velikom Bečkereku. Došao je prvi od obitelji u Slavonsku Požegu. Točno je da je bio jako, jako bogat. 12.000 jutara zemlje, rudnike, banku i tako dalje. I kako je glavno vlastelinstvo koje je na kojem se naselio bio Brestovac, onda je još on se zvao Mihajl plemeniti Reiner, dobio još i dodatno brestovački naslov. Tamo je i dan danas taj mali jedan dvorac sa kulom malom i tako. Kasnije je to bila škola. Općina Brestovac ima zapravo danas grb, svoj općinski grb u kojem su elementi mog obiteljskog grba. Ali u svakom slučaju on je, moj pradjed je imao tri kćeri, dva sina. Jedan od tih sinova je bio moj djed. Imena su bila uglavnom njemačka i austrijska, tako je moj djed, odnosno njemačka i mađarska, tako je moj djed kršten kao Aladar, što bi bilo Vladimir hrvatski, ali on je završio nautiku u Bakru. Malo čudnovato za nekog ko živi u Slavoniji, ali eto, tako je ispalo. Ali nije puno plovio. Vratio se natrag na vlastelinstvo koje je naslijedio i evo, vodio ga do kraja Drugog svjetskog rata. On je imao tri sestre. Jedna sestra se udala u poznatu, bila je Agata Barunica Zmajić od Svetog Ivana. Dakle, udala se u poznatu obitelj Zmajići od Svetog Ivana. Druga sestra od mog djeda se udala u obitelj Somođi, plemeniti Somođi, a treća sestra se udala za Dragutina Lermana, koji je jedan od naših najvećih bio istraživača Afrike, koji je sudjelovao u onoj poznatoj Stanleyovoj ekspediciji po Africi. Tamo je dosta napravio na mapiranju, kartografiranju Središnje Afrike. Bio je neko vrijeme guverner Istočnog Konga. Danas je to Demokratska republika Kongo. Međutim, onda se vratio natrag u Požegu, otkud je podrijetlom i on bio. Lermani su isto podrijetlom iz Njemačke, ali bili iz Požege. A onda je otišao u Bosnu tražiti zlato i tako dalje. I tamo je umro, tamo je pokopan, tamo mu je grob u Kreševu. A moj djed je imao
isto 4 sina, jedan od tih je moj otac pokojni koji je bio sveučilišni profesor interne medicine u Vinogradskoj bolnici u Zagrebu. Nažalost, daleko premlad je umro. Moja majka je bila isto tako specijalista za dječje bolesti, pedijatar, profesorica isto i predstojnica klinike za dječje bolesti u Vinogradskoj. A eto, imali su samo jednog sina, a to sam ja. Ali tu ste sjajno preskočili jedan dio obiteljske povijesti koji mi sad opet daje šlagvort. Naime, vaša majka Željka je rođena tamo 20-ih na Krku. Njezini roditelji su nakon rapalskih ugovora optirali za Hrvatsku i jednostavno odlaze na ovu stranu. I sa obje strane vaše obitelji je prisutno već u Beču, dakle ovoga, tih godina, 20-ih kako dalje, intenzivan rad na hrvatskom zapravo samostaljenju ili, ako hoćete, nastanje kod hrvatskog identiteta. Također niste spomenuli da je, dakle, djed Aladar oženio Mariju, koja je plemenita Sarkotić. E sad, oni nisu bili plemeniti, moram reći. Dobro, ali Sarkotić dobija taj... Da, njen... Ja kad govorim po prezimenu ovoga, ja odmah radim elipsu, preskačem na Sarkotića, to mi je važno. Jer on je uz Borojevića bio najveći vojskovođa, dakle, iz ovih krajeva u Prvom svjetskom ratu i bio posljednji zapravo zemaljski vladar, ili tako, kako se to zvao, poglavar ili zemaljskog poglavarstva Bosne i Hercegovine, da ne kažem te duge titule krivo. U svakom slučaju, vi i sa te strane vučete opet ovo jedno plemenito porijeklo, ali što je zanimljivije, porijeklo koje cijelo vrijeme napućuje na ovu borbu za hrvatski identitet, jer tu u samoj porodici, da sad sve zajedno sažmem, je dakle, recimo, čelništvo ovog Hrvatskog komiteta u Beču do 27. i tako dalje, i tako dalje. Dakle, svi ti ljudi koji su sa, dakle, majčine strane, dakle, sam djed, Aladar i tako dalje, oni se i u zemlji i u inozemstvu bore, mislim, za Hrvatsku. Vaš predak piše u Beč upozorenja da će se sve ovo raspasti, da taj južnoslavenski element silno prisudan. Naravno, za to nema afiniteta. Inzistira se sa obiteljske strane na trijalističkom zapravo preuređenju monarhije, no već je kasno, znamo kako je to završilo. Ali, kažem, ta recimo etapa 20. stoljeća karakterizira dvoje. Borbu silnu obiteljsku sa svih strana za hrvatski identitet i sa druge strane opet ovoga jedan val, dakle, oplemenjenja obiteljskog, eto, nasljeđa. O tome također ne govorite. Zašto? Pa dobro. Znamo se iz jedne čudne okolnosti, ovoga neću sad spominjati, ali koje ljude strašno zbližava već 35 godina. Ajde, mogu kazati ovoga, ja sam imao neke tlakove, vi ste, mislim, slijepo sebi ili nešto slično, i ležali smo naprosto u bolnici u sobi. U toj situaciji ljudi se strašno ovoga, dakle, moraju se zbližiti, ono ko kad u ratu ili u vojsci ste napućeni, ono, zgoljno jedan na drugoga. Tako da, nikad nismo ni tada o tome pričali, sam to tek nedavno otkrio, ovo sa Sarkotićem. Pa dobro, je, ovo što ste rekli je točno moj, po majčinoj liniji su bili Istrani, djed, Spazina, koji, tako? Da, djed koji je bio doktor veterine, naravno tad se moglo samo u Beču napraviti studij i doktorirati iz veterine, on je to napravio u Beču, naravno, ali on je bio iz Pazina, baka je bila iz Buzeta i onda su, naravno, nakon rapalskih ugovora, kao Hrvati, osjećajući se kao Hrvati, su se preselili u Hrvatsku, tako da je moja mama rođena u Krku, u gradu Krku, evo, u zgradi tik do katedrale. Kasnije su se oni selili, kako je to već bilo, ovaj, da su državne službenika, veterinarije, državni službenik, su ih selili, pa je ona išla u različitim mjestima, u osnovnu školu, gimnaziju završila u Zagrebu, studirala u Zagrebu i tako dalje. A ovo što ste spomenuli, mog praujaka,
Dakle, Stjepana Baruna Sarkotića, točno je, on je uz Svetozara Borojevića, koji je bio nešto stariji, tako da ga je Sarkotić na nekim funkcijama naslijedio kasnije. Sarkotić je, samo da kažemo, i po rangu, on je bio general pukovnik, je li tako na kraju? On je bio general pukovnik, to je zapravo najviši rang koji možete postići. Jel? I on je bio uz Borojevića zapravo najpoznatiji vojskovođa u Austro-Ugarskoj monarhiji. Točno je da je on nakon što je Poćorek, koji je bio zapovjednik Bosne i Hercegovine, maknut nakon što je Ferdinand ubijen u Sarajevu, onda je on postao najprije vojni zapovjednik, a onda zadnji takozvani zemaljski poglavar Bosne, Hercegovine i Dalmacije. U Drugom svjetskom ratu, naravno, bio je na raznim frontovima zapovjednik i nakon završetka rata on je zagovarao, kao što ste rekli, trijalizam u Austro-Ugarskoj monarhiji, smatrajući da Hrvatska... Postoje njegovo čuveno pismo koje se citira po enciklopedijama i tako dalje, tako dalje. Mislim, postoje velika stavština, ali to pismo koje govori expressis verbis o svemu što će se kasnije, u desetljećima kasnije razvijati. Zaista anticipirao. Je, on je puno stvari, on je bio i strateg, ne samo taktičar, nego i strateg, a zapravo na neki način i kasnije i političar, ne političar u aktivnom smislu, on je nije prihvatio dominaciju u kraljevini SHS Srba nad ostalim narodima, on je otišao živjeti u Beč i tamo je kasnije i umro. Ali u početku, onim prvim godinama, do 27. je bio zapravo na neki način vođa, ja bih rekao, borbe za hrvatsku samostalnost. Tad je, da kažemo, gledateljima osnate prije toga na taj hrvatski komitet. I to je bilo vrlo značajna aktivnost. Je, to je bila jedna skupina domoljuba koji su se borili za to, ali naravno sredstvima koja su bila, ajmo reći, demokratska, to je, ne znam, pišući članke po novinama, pišući knjige, agitirajući, upozoravajući na situaciju koja se događa u tadašnjoj kraljevini SHS, kasnije Jugoslaviji, gdje je i upozoravajući na to da će srpski element dominirati i zapravo preuzeti svu vlast, što se na kraju i dogodilo. Sad dolazimo do onog što sam kazao da ćemo porazgovarati, a to je s jedne strane previđanje uloge redova u suvremenu, ako hoćete, i politici, ili recimo borbi naroda ili nacije ili država za identitet i mjesto pod suncem. Pa kao, evo, uvod, ja i sam sam komtur reda Svetoga Jurija kuće Habsburg-Lothringen, vi ste, dakle, u cijelom nizu redova. Naprosto ste u situaciji da znate stvari iznutra. Evo, uzmimo Mađarsku. Vitezi rende je, dakle, red koji od strane Mađarske države ima toliko uzdušnu pomoć da ne samo da raste, jače, tako da je snažan, da su tu u backgroundu ili izravno prisutni ljudi iz vlade i tako dalje, nego ja uopće sumnjam da će se u godinama, ne u desetljećima koje dolaze, i itekako vidjeti njegovu aktivnost, pa će se ona prosijavati i preko granice, recimo u ovim dijelovima Slavonije, gdje postoji mađarska manjina i tako dalje, tako dalje. Hoću kazati jedan lijep primjer, sam naš redar Svetoga Jurija u Austriji, i itekako je javno prisutan kao soft power. Zbog čega mi ne oživimo tu našu tradiciju, jer evo imamo, kao što sad slušamo o vašoj obitelji, možemo
cijeli niz obitelji hrvatskih, dakle, ovoga nasljeđa, dakle, koje nosi plemstvo, jednako ovako pozvati u goste pa da ljudi ispričaju svoje životne priče, zbog čega, a da ne govorim ljudi koji su u redovima, viteškim redovima Europe vrlo visoko, vi ste rekli, izvana su došli i neki su pozicionirani izuzetno visoko. Zbog čega mi u toj borbi za naš identitet naprosto snažnju hrvatskoj javnosti ne objasnimo ulogu i mogućnosti djelovanja takovih organizacija, da kažem, u najširem smislu, iako je to možda presuvremena riječ, kad je riječ o redovima i plemenitašima? Pa teško mi je odgovoriti na to. Vjerojatno je to više razloga. Jedni smatraju da je to stvar prošlosti, da je to stvar nečega što se zbivalo, ne znam, u 19. stoljeću, 18. 17. stoljeću i tako dalje, ranije. Drugi vjerojatno smatraju to nema smisla više puno danas. Nakon nasljeđa ipak više desetljetnog komunizma, koji je naravno izrazito bio protiv takve tradicije i protiv toga i prilično uspješno uspio to zatrijeti. Puno je tih razloga, međutim ja mislim da se nacionalna svijest može ostvariti i ostvaruje i na druge načine, a da nije nužno da mi imamo, ne znam, nacionalne neke redove, bez obzira na to što naš sustav ni odličja nije organiziran tako da postoje redovi, postoje velered, recimo, koji bi možda odgovarao tome, ali nikad nije bilo spomena da bi to neko bio vitez. Ako ima velered bilo koje vrste, pa onda postoje redovi u našim odličjima i tako dalje. Jer ima par pristupa odličjima u svijetu. Jedne su ovakve kakav je kod nas, da postoji cijeli niz odličja za koje se točno zna koje je najviše, koje je manje ranga, pa niže ranga i tako dalje. A negdje ima svega 2-3 tipa odličja, ali u svakom od tih tipa odličja postoji 4-5 recimo stupnjeva koji se različito nazivaju, od nekakvih velikih križeva, velikih zvijezdi, lenti, odličja s lentama i tako dalje. Ali opet kažem, vraćam se na vaše izvorno pitanje, mislim da se samosvijest može i mora ostvarivati kroz naše djelovanje svih nas na boljitak hrvatskih građana i da nije nužno da možda vraćamo neke stvari iz prošlosti ako smo dovoljno samosvjesni da gradimo sadašnjost i budućnost. A to je, mislim, ključno. Ključno je imamo li mi samosvijest dovoljno jaku da na temelju svoje bogate prošlosti, koja i tekako postoji, Hrvatska je jedna stara zemlja, Hrvatska je jedna zemlja sa velikom tradicijom, da na temelju te bogate prošlosti gradimo jednu sretnu budućnost. To je ono što, ja mislim, nam treba biti svima cilj. 2-3 minuta smo, meni nevjerovatno, ali 2-3 minuta smo do kraja misije. Jedno vas moram pitati. Ljudi također ne znaju za vaše pjesništvo. Iako ste vi kao tekstopisac pisali od Britvića do Jusića cijeli niz, dakle, ovoga tekstova za najuspješnije naše ljude estrade, ali kasnije ste se bavili sa ovom izvornom poezijom. Jedna je sakralne zapravo prirode i postoji vaša ta zbirka Uranjen u tvoju svjetlost, koja na neki način rekapitulira kao antologija kristocentričnu zapravo inspiraciju sakralne poezije 20. stoljeća. To također svjedoči da ovo pripada sredu Svetoga groba nije nikakva slučajnost. Otkud taj afinitet
i na koji način zapravo vi onda pomirujete ovo svjetovno, dakle, bavljanje politikom koja je često dosta prljava sa najintimnim, dakle, posvećenjem eto, kristocentričnoj poeziji i onim, dakle, aspektima duhovnosti koji nemaju gotovo nikad nikakove veze sa tako nešto kao što je, nečim kao što je svjetovna, dakle, svjetovni angažman u politici. Pa prvo, moram vas malo demantirati jer demokršćanstvo jest zapravo upravo ostvarenje kršćanskih ideja u svakodnevnom životu pa i politici. Ja se osjećam demokršćaninom, prema tome u tom smislu zapravo pokušavam i djelovati i u politici i u svakodnevnom životu. A što se tiče duhovne poezije, poeziju pišem još od mladih dana, no evo, ta knjiga koju ste spomenuli izašla je prije 2-3 godine. Ona nije inspirirana, to su pjesme koje nisu inspirirane samo pjesnicima koji su bili duhovno orijentirani, koji su bili kršćanski orijentirani itd. Neki od njih su bili agnostici, neki su bili ateisti čak, ali ja sam pronašao ili u jednoj od njihovih pjesama, ili u više pjesama, ili čak u cijelom dijelu njihovom neku jezgru ipak vjere. I pokušao da mi to bude inspiracija za poeziju koju sam objavio u toj knjizi Uronjen u tvoju svjetlost sa podnaslovom On i pjesnici. A evo, nadam se da će mi skoro za koji mjesec izaći i sljedeća knjiga duhovne poezije kod istog izdavača, pa ćemo možda i to biti povod da malo popričamo više onda o duhovnoj poeziji. Hvala vam lijepo. Ja se nadam, dragi gledatelji, da je moguće sad malo jasnije što su to vitezovi, što su to, dakle, obitelji sa plenstvom, što su to redovi, barem ovako iz daleka ste čuli rijetke teme i to se redko kad elaborira u našoj javnosti, pa ako smo tome pridonijeli, uspjeli smo. Hvala vam na gostovanju i hvala na ovom tipu razgovora. Nismo razgovarali još na početku o to ništa o politici, ali i ovo je stanoviti angažman da naša javnost sazna što više o tome što se u nas prešućuje, pa je moguće to politika. Hvala vama što ste me pozvali. Svako dobro i gledajte nas i sljedećeg utorka. Doviđenja.